Evo do zdola to izgleda ovako, ovo skroz desno, ovaj vrh desno koji se vidi, to je Vidikovac. A ovo odmah do njega, na lijevo malo, to je u biti vrh Kamenjak. S ove strane je lijepo sunce, jako vruće. No iza, otprilike od risnjaka, odnosno snježnika, tamni oblaci i dosta grmi. Evo odavde se počinje stara cesta koja se penje iz rijeke prema Gornjem Jelenju. Evo na ovom zavoju, odakle se u stvari i vidi lijepo. Baš sa zavoja se gore vidi Kamenjak. Ima i oznaka. I put kreće ovuda. Početak vrlo lagan, ravno, dobar teren. Po nekakvom planu, gore se nalaze tri mjesta za obić. Dakle, vrh Kamenjak, Vidikovac Kamenjak i bunker. S obzirom da je sad negdje 20 do 5 popodne, vidjet ću kako bude sa vremenom, hoću li moći obići svo troje, još pogotovo što je ovo nevrijeme se približava. Evo prva ploča. Kamenjak 46 minuta na lijevo, a preko bunkera što bi ja htio, sati 20. Ipak idem na lijevo, 40 minuta do Kamenjaka. Staza i dalje ide blago uzbrdo. Sama staza je dobra, fino je nasuta krupnim šljunkom. I sad bi trebao biti negdje ovdje za ovaj. Prema GPS-u staza bi trebala skrenuti u desno. Zašao iz hlada. Sunce grije. Jako je 10 do 5. Evo ono tamo je autocesta. U biti vidi se točno odvojak autoceste koji ide prema rijeci, spuštanje, i vidi se odvojak takozvani Oštrovica, gdje auti idu još uvijek vodoravno, a onda ispod je spuštanje. Dakle, to je to, izlaz Oštrovica i spuštanje dolje prema rijeci.
evo nakon Vidikovca staza je malo uža, nije ništa strmija, ali je dosta grubi kamen, uže je. Nikakve oznake, da li lijevo, da li desno, da li ravno, ajmo desno. Hello. Ovdje imamo penjače. Dakle, od ovog mjesta za penjače na stijene ide se desno, pa se zaobilazi vrh sa desne strane. Put lijepo ovdje može se vidjeti. Dosta je strmije, ali je i lijep tvrdi kamen, recimo da se neće poskliznuti. Znak pokazuje ovuda. I dalje dolje pogled na pogled, da se pomakne malo na autocestu za Rijeku, Gornje Jelenje. Zvani mali kamenjak gdje su stijene za penjače. Ovo i gore vidimo, još ih ima. Halo! Tu gore se ne ide. Da vidimo pogled na ovu stranu. A ovdje dolje, što se lijepo vidi. Riječko zaleđe, Grobničko polje. Ovo je ona strana. Pogled na Gornje Jelenje. Ne vidimo ovamo još kuda staza ide. Da vidimo još naprijed, staza ide još malo gore. Ovdje čak još bolji pogled. Evo izlaz Čavle dole, kraj autoceste Čavle, Učka u daljini. Opet je dosta izmaglica, ona ljetna pa se ne vidi baš dosta daleko, ali mislim da bi se na snimci moglo vidjeti. Na grobnik se vidi, grobničke staze auto utrka. Da vidimo još ovdje lijevo gore malo.
dosta sklisko. Možda da idem s ove lijeve strane. Ulaz u neku pećinu. Još ovdje sa lijeve strane ima opet nekako teljak, bar tako staza izgleda. O da, ima još za gore, bio sam ovdje, tu je onaj, zovimo spilja, ali imamo još gore. Ha, ovdje baš nema ništa. Nekakav otvor za pogled, da vidimo kud ovo gleda. To je bio mali kamenjak. Iako je pisalo 40 minuta, ja sam došao za 10 minuta od one ploče.
A sad ima ovdje račvanje, piše drugi kamenjak, to je vjerojatno onaj glavni vrh. Pa idem probati ovdje da vidim. Da vidim kako je i koliko treba s ove strane, da se ne vraćam sad dolje do ploče. Idemo ovdje. Ovdje malo krupnije kamenje, nestabilno. Ali može se. Evo sad zemljani put. Puno lakše, brže se koda. Osim onog putokaza, da ovdje ide se za kamenjak. Nemam još ni jednu oznaku na drvetu. Možda je ovo zamjenski put. Aha, evo prva oznaka. Onda je to to. Evo jedan putokaz. Dobro. Kamenjak, dakle, narastišću ovdje na ovom račvanju, lijeva strana, za kamenjak gore. Staza i dalje lijepo, jasna, fino, sitnije kamenje, nije sklisko. Uzbrdo je, ali ništa strašno. Sad me zanima da li je to put koji će proći uz bunker ili ne. Navodno postoji nekakav bunker, vjerojatno iz Drugog svjetskog rata. Zanima me hoće li proći tuda. Ili ne. Dolje se lijepo vidi stara cesta od rijeke prema Gornjem Jelenju. Ovdje je skretanje, da vidimo ovo prvo. Ovdje nema oznake, znači da ovdje put ili nije nešto, ili idete na svoju odgovornost, ali ovdje pokazuje skretanje ovdje, uz brdo. Ovaj zadnji dio je malo zahtjevniji, strmije je. Ima dosta onog fili sitnih kamenčića kojima može se malo noga povesti, izgubiti ravnotežu, tu treba biti malo oprezniji, ali pogled je stvarno odličan, trenutno prema južnoj strani. Evo pogled sa ovog vrha, veliki kamenjak na južnu stranu, dakle ova stijena, mali kamenjak, ova svijetla kamena, to je dio gdje sam upravo bio, gdje su oni penjači stijena. I u daljini Krčki most, Omišaljski terminali, Krk i tako dalje.
Evo sa druge strane kamenjaka. Odande, otkud sam došao, gdje onaj lijepi pogled na Gornje Lenje. Ova druga strana je skroz drugačija, prava šuma. Izgleda oznaka vrha. Kamenjak 838 metara. Na ovu stranu prema moru zaklonjeno je od raznog drveća, ne vidi se ništa. Ali se zato vidi na ovu sjevernu stranu prema Gornjem Jelenju, Gorskom Kotaru. I vidi se dolje stara cesta za Rijeku i odvojak ceste koji vodi na Platak. Sada je 6 sati 5 minuta, dakle od početka staze po obavijesnoj ploči, a preko bunkera 6 sat i 20 minuta. Ja sam odlučio prvo ići onu manju varijantu na Mali kamenjak. Tamo se zadržao, malo pregledao, pofotkao. Te drugom stazom nastavio prema vrhu. I evo, trebalo mi je sat i pol lagane šetnje. Dakle, bunker nisam sreo. Morat ću malo provjeriti gdje je to. Dakle, od staze, od ceste, od glavne ceste do gore sat i pol lagane šetnje. To je bio sam vrh kamenjak. Ostaje mi još jedna stvar, a to je vidikovac. On se nalazi tu nešto niže dolje, na ovom račvanju. I onda je to. Sada vidikovac. Evo račvanje koje dolazi od ozdola. Pa ovdje se ide na vrh, a za vidikovac na ovu stranu. Za vidikovac spustit se ovdje dolje. Nije strašno, može se. Evo ga, izlaz na vidikovac.